što smo imali sa Ivom Sanaderom. Nakon što je Ustavni sud ukinuo osuđujuće presude u njegovom slučaju, što je uslijedilo? Uslijedio je poraz Republike Hrvatske u arbitražnim postupcima koji su se vodili između INE i MOL-a i uslijedilo je plaćanje od strane Republike Hrvatske iznosa koji su se mjerili u stotinama milijuna eura. Nažalost, ovdje u predmetu Agrokor, iznosi koji vise iznad glave Republike Hrvatske daleko su veći. U svo dužno poštovanje da gospodinu Todoroću ne vjerujem baš sve što govori, iznosi koji spominju od 7 milijardi eura su takvi da bi oni za Hrvatsku predstavljali ogroman problem. Čisto da prikažemo slikovito. To je iznos koliko mi godišnje izdvajamo za mirovine ili iznos koji nam je dovoljan da izgradimo 20 Peljeških mostova. I ako Hrvatska izgubi taj arbitražni postupak, taj iznos neće vraćati niti Andrej Plenković, neće ga vraćati niti gospođa Dalić, neće ga vraćati niti gospodin Ramljak, ako se iko više dotičnoga sjeća, niti Fabris Peruško. Taj će se novac morati plaćati iz proračuna Republike Hrvatske, a to znači da će ga plaćati svi građani. Svi mi koji sjedimo, stojimo u ovoj prostoriji, a boga mi i svi oni koji nas gledaju ili slušaju. U dogovoru sa predsjednikom Odbora za pravosuđe, već ovaj tjedan sazivamo sjednicu Odbora za pravosuđe, bit će krajem tjedna, četvrtak ili petak, na kojoj ćemo tražiti, jer s obzirom na promjene Poslovnika Hrvatskog sabora, predsjednik Odbora to ne može učiniti sam, tražit ćemo potporu svih zastupnika, članica i članova Odbora za pravosuđe da se održi tematska sjednica na kojoj bi nas prije svega Državno odvjetništvo, a onda i nadležna ministarstva, gospodarstva i pravosuđa, obavijestila o tome kako je stanje predmeta, arbitražnog predmeta sa Agrokorom i koji su nam sljedeći postupci. I koliko god je za prolivenim mlijekom besmisleno plakati, činjenica je da se pokazuje da je ovo trebalo rješavati kroz stečajni zakon, kroz stečajni postupak, uz nadzor suda, a ne uz nadzor politike, jer upravo želja tada vladajućih Mosta i HDZ-a da budu direktno involvirani u izbor povjerenika, danas izgleda dolazi na naplatu. Dakle, ponovit ću još jednom. Potrebni su nam odgovori kako je stanje predmeta, potrebna nam je odlučnost prema čelnoj osobi Državnog odvjetništva da ju se zahvali na do sada napravljenom, a još više na onome što do sada nije napravljeno, i vrijeme je da okrenemo novu stranicu kako bi Hrvatsku spasili od potencijalne štete koja se mjeri u milijardama, a koju, još jednom ću to ponoviti, neće vraćati ni Plenković, ni Dalić, ni Ramljak, ni Peruško, već građani ove zemlje.